Priča nad pričama. Film sa Salmom Hayek i Vincentom Cassellom u glavnim ulogama prikazan je u srijedu na Vukovar Film Festivalu, a reakcije publike bile su podijeljene. Talijanski redatelj Matteo Garrone u svakom je slučaju ostavio dojam ovom modernom bajkom. Dok je jedni vide kao previše bizarnu i pomalo gadljivu priču, drugi smatraju filmskim remek-djelom. Priča je to o tri susjedna kraljevstva, njihovim kraljevima i kraljicama, prinčevima i princezama, puno zanimljivih obrata. Bujna mašta vješto je ekranizirana, ali Priča nad pričama zasigurno nije film za svačiji ukus. Na Vukovarskom filmskom festivalu nećete vidjeti bljutave američke blockbustere. I oni koji znaju kako izgledaju filmovi na svjetskim festivalima, znaju šta se tamo gleda, šta se tamo traži. Isti princip je kod nas. Dakle, ozbiljni filmovi, kad ih pogledate, ono što se kaže, ostanete sjediti u stolici, ne možete se ustati jer je film bio sjajan. Eto, to je kriterij. Prvo se odabiru filmovi koji se prikazuju u konkurenciji, a osnovni je kriterij da su iz podunavskih zemalja. Sljedeći je kriterij naravno njihova umjetnička vrijednost, a kad je odluka donesena, jedina prepreka za kupnju filma može biti neuspješno pregovaranje s inozemnom kompanijom. One ponekad postavljaju neprihvatljive uvjete. Ja osobno sam se zalagao da ove godine imao jedan bugarski film u kompeticiji koji se meni strašno dopao. Međutim, bugarska kompanija je uvjetovala da ne možemo uzeti film samo za festival, moramo uzeti za distribuciju u cijeloj bivšoj Jugoslaviji, da moramo dakle kupiti film. Mi smo rekli ne, mi ne želimo kupiti film, nego samo želimo prikazati na festivalu. Zna se koja je cijena filma za jedno prikazivanje na festivalu. Međutim, oni su rekli ne, ili ćete ga kupiti za distribuciju u bivšoj Jugoslaviji ili ga nećete dobiti za festival. Mi smo morali izaći iz tog potencijalnog dila. Dokumentarni program festivala iz dana u dan je odlično posjećen. Priča o Dunavu slovački je film o ljudima koji žive uz rijeku, a autori su putovali 3000 km u potrazi za zanimljivim pričama. Upoznajemo ekozemljoradnika i čuvara riječnog okoliša u Njemačkoj, graditelja tradicionalnih drvenih brodova u Austriji, biologa i podvodnog fotografa u Slovačkoj i mnoge druge. The main idea was to show stories of the people living with the river. So we chose 20 people from 10 Danube countries, living close to the Danube, or people whose lives are connected with the river. But it doesn't mean that they are fishermen and they live on the water. The stories were very, there was a wide variety of the stories and people have very different backgrounds. A suradnja na filmu često je bila pravi izazov, otkriva nam redateljski dvojac. Različiti pristupi i vizije kako bi koju priču trebalo ispričati doveli su do brojnih sukoba. Ne znam. Kako smo ovo napravili, ja ne znam. No, napravili smo ovo i eto, ovo bil rat. Zabavno, zabavno je, kada je film gotov ili ne bilo zabavno ništa. Of course it was fighting about everything, but it was our first documentary film and I think we also love this project, so we just managed to go through all the quarrels and it just pushed us forward. Ali ovaj simpatični redateljski dvojac barem je složno uživao u ostalim projekcijama dokumentaraca na festivalu. Jedan od njih je i film o neobičnoj ukrajinskoj obitelji, Moja kuća. Priča je to o jednoj ženi koja je živjela u selu prije nego što su građevinari izgradili visoke zgrade na tom području. Njezina obitelj opire se daljnjoj izgradnji i živi u svojoj kući, dok dvorištem trčkaraju domaće životinje. No uskoro dolazi do sukoba u obitelji. Actually she's living with two guys, two husbands and it's not normal in Ukraine, it's not normal in any country. And actually the whole family is very interesting and very strange like in a way, but they treat each other very nice in a nice way. So it's the story on one hand it's about the place as if it will be like saved from the developers. On the other hand it's the story about the family. Dobar film najčešće podrazumijeva i dobru glumu, a s idejom da se hrvatskim glumcima pomogne da budu što bolji u svom poslu, izdan je priručnik Gluma pred kamerom, autora Zvonimira Rumbolta. Prvi je to priručnik ovakve vrste na hrvatskom jeziku. Od mene ljudi nekad pitaju kako to da se odlučio to napisati. Ja kažem da to nije pravo pitanje, mene više čudi kako to da se niko prije mene nije odlučio to napraviti. Evo, tako da sad napokon to imamo. Namijenjen je primarno studentima, ali vjerujem da može biti koristan i drugim ljudima koji se bilo profesionalni ili amaterski namjeravaju baviti glumom pred kamerom. S tim da ja polazim od premise da ljudi koji čitaju knjigu imaju nekakvo glumačko iskustvo prije toga, ali kazališno je li? Ili neko skromno. Bez previše stručnih izraza, knjiga pojašnjava razliku između kazališne i filmske glume, a sadrži i savjete za studente glume i režije.
Rumbold se osvrnuo i na izazove produkcije hrvatskih filmova proteklih godina. Po meni dvije osnovne boljke hrvatskih filmova, scenarij i režija, mislim da obje su otišle u pozitivnom smjeru i da su bolje nego što su bile unatrag 15-20 godina. Gloma i glomci za mene nikad nisu predstavljali problem, usprkos uvriježenom mišljenju kako imamo loše glumce koji glume pod navodnicima teatralno, što god ta riječ značila, to je ono što publika često voli reći za naše filmske glumce. To što oni nazivaju teatralnom glumom, tako se u teatru ne glumi već Drugog svjetskog rata skoro, ali nema veze, to se tako naziva. Sve to je posljedica loših scenarija i loše režije, a najmanje glumačke nesposobnosti. Rumbold je i redatelj dokumentarnog filma Pola stoljeća diska, koji je prikazan nakon predstavljanja knjige. Istraživački rad koji je prethodio snimanju filma bio je izuzetno zabavan. Kada je i gdje je otvoren prvi disko klub u Hrvatskoj, pitanje je bez posve jasnog odgovora. Krenuli smo od jedne postavke, od jedne premise i onda smo malo po malo radeći, proučavajući, doznavajući, otvarali su nam se razni likovi kod domino kocke, jedan je otvarao drugog, tako da film, to smo htjeli, taj... To što smo mi osjetili tijekom rada na filmu smo htjeli prenijeti na sami film, da i gledatelji dožive to kao neku vrstu filma detekcije, gdje mi pokušavamo u stvari doznati cijelo vrijeme i vraćamo se kronološki unatrag. Živjeli smo u uvjerenju da je prvi klub zvao se Disco Klub 57, o cigaretama koje su tada bile jako popularne. Film je nastao u koprodukciji udruge Kad Tad i Hrvatske radiotelevizije, a njegovo stvaranje trajalo je godinu dana. Teško je čak izdvojiti najzanimljivija iskustva sa snimanja, jer sve je od početka stvaranja do završetka filma bilo poput avanture. Kad ti dođe čovjek od 80 godina sa zulufima do ovdje i dugom kosom i džins jaknom i sajmonicama i priča, ja ga pitam kako ste, a on kaže ko sedam mladih zmajeva, mislim, znaš, ima 83 godine i prepričava ti događaje od prije 50 i toliko godina, šta tu nije zanimljivo? Disko glazbu već godinama pušta, ali istražuje i gost festivala, poznati hrvatski DJ Tomo Ricov. Kad sam bio jako mali, dok je bio popularan disko, ja sam ga mrzio, međutim, s vremenom se pokazala njegova vrijednost, da je on doslovno nekakva sada klasična pop glazba, da neki od izvođača kao Barry White, Michael Jackson i tako dalje su ono apsolutno neupitne zvijezde, i da je disko nije bilo takav ono užas kako se smatralo zapravo vrijeme kad je bio, čak u Americi se nastao pokret koji se zvao disco sax, bio je svima preko glave, to je bila kao nekakva umjetna loša verzija soula, međutim danas disco ima užasan broj veliki poštovatelja. Stare dobre disco stvari puštale su se nakon filmskih projekcija na tradicionalnom festivalskom partiju. A odlazak u disco ljudima je već desetljećima jedan od glavnih oblika zabave. Ako je dobar disco, onda imaju dobar provod i to je jednostavno. Da li sad ovisi, da li je dobar provod, hoće se napit, da li će se upucat s nekakvim komadima ili će slušat glazbu i dobro se naplesat, ovisi o porivima, ali ono, disco znači dobar provod. Festivalski gosti prisjetili su se slavnog studija 54 i opustili se prije završetka još jednog bogatog festivalskog dana. I mean, you